misija kapitalizma, sukata na bol, starozačetog fašizma. Skrivaju se iza lažne tolerancije, gaženje manjine, njihov, način, demokracije. Kreče, misija, širenje, zapada, terorizma, sad se bore protiv terorizma. Podijela i svoj! Religija! Koga vjeruje sad? Koga vjeruje sad? Koga vjeruje sad? Koga vjeruje sad? Istočili zapad, svako nosi krinu, nastavlja se stan. Ubojica nevinih ubijaju za sin koji zovu vjetski rat. Istina je knjiga, napisana krvlju, skrajom, ukrajom, bez osjećajnosti.